Mislim da ovih 5 dana koje smo proveli u treningu, malo više treninga, dobro došlo posle te serije utakmica koje smo imali do Splita, da nam dolazi jedan protivnik koji može biti uvijek opasan ako ga podcijeniš, ako misliš na neke druge stvari osim na svaku sljedeću utakmicu, i sigurno su to te možda činjenice koje ću postaviti i koje sam već postavio pred igrače. Nikako ne bi bilo dobro da neko sa glavama već na sljedećoj europskoj utakmici, pa ćemo kroz i razgovor i danas, kroz na treningu i sutra stvarno upozoriti ekipu na te stvari koje su u nogometu danas, ja mislim, vrlo, vrlo bitne. Jer ako gledaš predaleko napred, a zaboraviš na sadašnjost, možeš biti kažnjen. A što se tiče našeg kadra sa Cvijanovićem koji može igrati, je sada malo šire sve to skupa, malo više mogućnosti, trenirao je tjedan dana sa nama, sada trenirao i Mojzes, pa ćemo i danas i sutra još to vidjeti šta to znači. Malo sam zbrojio danas minutaže u prijepodne i malo pogledao koji su igrači puno bili u pogonu pred tom sljedeću seriju utakmica koja nas čeka, pa ćemo možda i tu nešto iskombinirati. A normalno, cilj je zadovoljiti naše apetite, to su novi bodovi, zadovoljiti želje gledalaca, navijača i napraviti jednu dobru atmosferu pred sljedeće utakmice. Ja mogu reći da smo mi trenutno, mislim, kvalitetnija momčad, ali sigurno nećemo lako dobiti utakmicu, tako da moramo ući sa 100% i imati koncentraciju do kraja i dobiti ovu utakmicu.